Poštovane gledateljice i poštovani gledatelji, dobro vam večer. Dobrodošli u ZIP. Manfred Weber, Angela Merkel, Donald Tusk samo su neka od važnih imena iz svijeta politike koja danas i sutra borave u Zagrebu. Njih čuva oko 500 policajaca koji su raspoređeni diljem grada. Zagreb je pod policijskom opsadom jer su jučer i danas pristigli brojni političari iz Europe, poput Webera i Angele Merkel, koji su se sastali sa premijerom Plenkovićem. Svi oni sudjelovat će na dvodnevnom kongresu Europske pučke stranke koja se održava u Zagrebačkoj areni. Na kongresu će biti izabran novi predsjednik, a to će biti Donald Tusk, a birat će se i novo predsjedništvo. Posebno važan na ovom kongresu je okrugli stol pod nazivom Zapadni Balkan, kojim će presjedati Dubravka Šuica. Dok traje kongres, u Zagrebu će na snazi biti posebna regulacija prometa. Na današnji se dan dogodio najgori pojedinačni zločin u Domovinskom ratu. Ovčara, na koje je bez milosti strijeljeno preko 260 vojnika i civila, ranjenika odvedenih iz Vukovarske opće bolnice. Razgovarali smo s gospođom Baricom Spudić, majkom dragovoljca HOS-a Pavla Spudića, koji je sa samo 26 godina ubijen na Ovčari. Na današnji dan krenula je jedna od najvećih tragedija u Domovinskom ratu, najveći pojedinačni zločin u Domovinskom ratu, Ovčara. Na današnji dan u noći sa 20. na 21. studenoga 1991. ranjenici iz Vukovarske opće bolnice odvedeni su na Ovčaru i svi od reda strijeljani. Među njima bio je i Pavao Spudić, mladi dragovoljac HOS-a. Sada smo s njegovom majkom koja se i danas s tugom prisjeća svoga sina koji je eto skončao na Ovčari. Gospođo Spudić, kako se osjećate? Mogu, ja bih najprije pozdravila sve roditelje, sve branitelje i sve one koji su jučer bili u Vukovaru. Velika im hvala, jer je bilo stvarno, koliko sam gledala na televiziji, dostojanstveno i ponosna sam da ipak naši ljudi to cijene i da poštuju. A danas mi je jako teško. Ovi danas svih mi je bilo teško. Evo imate i sliku, ovdje ste stavili svoga sina, zapalili svječicu. Danas je, pretpostavljam, jednako teško kao i tog dana kad ste saznali da vam je sin ubijen. Uvijek je teško koga god voliš, a pogotovo majka. Koga god voliš, uvijek ti je teško da je ne znam koliko imal godina i ne znam kako dugo da je sahranjen. Uvijek je jedna bol u srcu za tim čovjekom, a pogotovo za djetetom. Meni je jako teško ovih dana sve, od kad je to 11. mjesec kad počne, pa blagdani dolaze. Sve je to jako teško. A kako ste vi, on je otišao u rat, niste očekivali da će se nešto tako dogoditi. Nažalost, dogodilo se i dugo niste uopće znali koja je njegova sudbina. Jedanput smo već razgovarali, u biti više puta. Uvijek postoji taj neki tračak nade da je možda živ, da je negdje. Uvijek. Ja sam, sa kak je Vukovar pao, onda sam stupila u kontakt sa majkama, Vukovarkama koji su došli za Zagreb. I tu sam se s njima sprijateljila i s njima sam počela zajedno tražiti. I nada je bila jako velika. Ja sam imala nadu 7 godina dok se nije Ovčara otvorila. Ali čula se uvijek u toj Ovčari da su svi iz bolnice ubijeni. Meni je Vukovarka rekla da je dado u bolnici. I jedan strah je u meni bio da je sigurno i on među njima. Ali opet je, znate kak je, majka uvijek ima jednu veliku nadu. Nije se to možda mome sinu dogodilo, jel? Ali evo, nažalost, dogodilo se je to. Kako je bilo kad ste prvi put bili na Ovčari, gdje su iskopana ta tijela? Kad sam prvi put išla na Ovčari, onda još bil je samo onaj plantonski most po onoj sa strane, kak su bile one živice, bile su deke, bilo je čarapa, bilo je svega. A ja sam samo gledala jednu, vidjela plavu pidžamu, jer sam ga zadnji susret s mojim sinom bio je u traumatološkoj, kad je ranjen na Borangaju. Tu je imal plavu pidžamu i ta pidžama i njegova slika je stalno pred menom. I stalno sam gledat ću vidjeti bar komadić te pidžame, ali nisam.
Bili ste i u Beogradu na suđenju. Kako je to izgledalo? Isto ste mi jednom prilikom govorili da su se oni doslovno tome svemu smijali, nijakvu grižnju savjest nije se osjećao. Znači, prvom redu moram reći, još uvijek sve, ne znam koga pitati, ko mi može na ovo pitanje odgovoriti, zašto smo mi išli u Beograd na suđenje? Naši sinovi su ubijeni u Hrvatskoj, ne u Beogradu. Suđenje, po mom mišljenju, možda nemam pravo, je trebalo biti u Zagrebu, u Hrvatskoj. Bilo u kojem gradu, nije važno, ali u Hrvatskoj je to trebalo biti. I mi smo dolazile dole i jednom Štrbac, počelo je suđeno, on je svaku riječ govorio ustaše, ustaše. Su napravile ovo, napravile ono i mi majke smo se i udovica, bilo tamo i djece, digli i da idemo van. I onda je gospođa Kandić koja je to vodila, da zašto? Onda sam je rekla, pa nismo svi ustaše. Ja sam rođena 46. godine, nije me niko odgaja sa ustaštvom, makar mi otac bil u domobranima cijelo vrijeme rata drugog svjetskog, ali nikada on nije govorio nama o tome. I onda je ona sucu rekla i digao je sudac Štrbca i pita je li misli na sve Hrvate tako. Onda je rekao kao da ne. Onda smo se mi povukle natrag i sjele. A završetak, moram vam to reći, svi veli oprosti. Ja ne mrzim nikoga, ni jednog čovjeka. Neka svaki i želim svima sreću i zdravlje i sve najbolje, ali oprost. Ali oni nas nisu tražili oproštenje jer oni su napali Hrvatsku. I meni to ne ide u glavu, nikako ne mogu shvatiti, veli nisu znali šta rade naša vjera. A oni su 3 dana prije iskopali tu grabu tamo, jamu. To su sami rekli, nacrtali, u detalje govorili da su ih klali prije nego su ih strijeljali. Nestalo je streljiva, ako se ne varam. Da, pa su rekli da nisu imali streljiva, a sudac je rekao, veli, kako niste imali streljiva kad je nađeno 1400, ne znam koliko je čahura nađeno da to je Ovčani. Ali oni su, i onda jedan veli, kad je završetak bio, veli sudac, hoćete se obiteljima izvinuti za ovo šta ste učinili i sve ste im rekli. Ne, ovaj jedan je, ne znam kako se zvao, on je rekao, ne, mi se ponosimo jer smo mi branili svoju otadžbinu. Pa njihova otadžbina nije bila u Vukovaru. Ne. I tako da smo vam tužne, žalosne otišle, nezadovoljne, jer Vukovarci, recimo, oni mnoge znaju te zločince koji su ta zla radili, dok ja ne znam to. Ali ja sam uvijek uz njih bila i njih s majke sam sve podržavala, jer one više su znale nego ja koji su živjeli dole. I još mi, velim, najviše me smeta to i sad za te nestale. Ja želim svakoj majci, nisam ni ja Tomislave sigurna, je li je to zubalo moga djeteta, nisu DNK radili, klasiku su radili. Da dobi barem jednu kost, da ima gdje zapaliti svijeću. Ja sam se s time pomirila i ja dođem na grob i javim Dadiću, došla majka tvoja. Je to njegovo ili nije? Možda se koja majka na kosti moga djeteta moli opet za svoga sina. Pa to je isto onda. S time sam se ja pomirila dok moj suprug se nije mogao miriti da on za godinu odmah umro iza Dade. Kako onda gledate ove, recimo, sad smo i ove godine u Vukovaru čuli dosta pozivanja na okrenimo se budućnosti, kako se vi možete okrenuti budućnosti ili neke majke koje još tragaju za svojom djecom kad za njih prošlost nije završila? Znate šta ja mislim? Moje mišljenje, mi smo majke bile udovice i djeca poginulih branitelja koji su već bili veća djeca. Svi smo zajedno hodali, vi znate, i vani sam bila i u Engleskoj, i svukud nas je bilo. I sad ja sam već i to izjavila da bi trebale majke, one žene koje su u crnom, pa se sastati sa tim majkama koje isto traže svoju djecu srpske nacionalnosti i naše Hrvatice, da se one sastanu. Ja mislim da bi prije bil slučaj riješen nego da se politika u to umiješala. Ne
ne razumijem se u politiku niti ništa i želim da bi svima bilo lijepo. Sine moj, i želim da bu budućnost. Meni je već ovo toliko dojadilo u našem saboru, samo ustaše, pa te razne označajka, znam kakove, ne sve. Oni ne rješavaju probleme našeg naroda. Oni se sami sa sobom tamo kačiju, a ne znam zašto. Nije važno koja je stranka, ali neka samo radi za dobrobit našeg hrvatskog naroda. Neka idu, ja sam rekla, oni bi trebali ujutro prije nek idu u sabor, na zid boli otići, onu ciglu koju smo mi i majke stavljale jednu po jednu, nosile, slagale, pa ipak bi se sjetili, pa to su te majke stvorile. Moramo biti bolji. To je moje mišljenje. Onda će Hrvatska biti dobra i lijepa i svi ćemo, makar kak se veli, ja neki jedan godinu dana ili koliko, kruh, mlijeko, skromna, i tako su naši ljudi skromni i jednostavni. Ali samo da ne čujemo takve stvari koje se događaju u Saboru, prestrašno, ja to više neću ni gledat. Jer ja nisam školovana. Ja imam srednju završenu školu, ali mogu ti, Tomislave, reći da ja bi bolja bila u Saboru nego mnogi iz onih tamo. Jer niko nije, rijetko od njih ko bio na ratištu. Rijetko ko je pušku primio u ruke i da je bio, da je jedan strah imal i da je on svoj život izložio za ovu domovinu. Koliko je vaš sin imao godina? 26 godina moj dado je imao. 26 godina, išao je kao dragovoljac. Imali smo prilike otići i van. Zvali su nas u Njemačku. Moj suprug prvi rekao da neću da se vrati kao dezerter. Dado je moj rekao, mama, ako svi odu, a ko će braniti našu domovinu? I ja se ponosim sa svojim sinom. Nisam, evo, mnogi me zaju, nisam nikada ništa Tomislava tražila. I hvala Bogu da ne trebam. Ja sam radila, prijavila sam se u krizni štab. S kim je počeo rat? Za gardu, MUP i prognani. Nikada nisam dinara od ljudi, samo sam im pomagala. Da smo svi tako, bila bi Hrvatska naša fantastična. Švicarska je već trebala biti. Ali ja samo velim, jako me smeta ove svađe između tih stranaka i to jako me smeta. Ja jesam član HDZ-a i član sam HDZ-a još od vrijeme predsjednika Tuđmana i poštujem onaj HDZ, ali ovo sada nekako mi se sve okrenulo, ne znam, na opačke. Nadamo se da će biti bolje i hvala vam. Ja želim, želim, želja mi je, Tomislave, to moram reći. Želim svakoj majci, ja sam još uvijek u udruzi, ja sam uvijek sa majkama koje nema, iz gospođo Manić, njezin sin, zajedno sa mojim dadom otišao. Mi se čujemo obavezno svaki tjedan, jedan put, nekad i dva puta. Ja želim da ona sazna prije nek umre za svoga sina, Jadranka. Gdje je on završio? On je isto bio ranjenik. Gdje je on završio, a takovih imamo još skoro 400 koliko iz Vukovara samo, a gdje je Banovina, gdje su druga mjesta. I ne znam, moje mišljenje, mi smo uz njih, ako treba, ja ću s ovim štakama hodam, ja ću ići u prosvjet, idemo se naći, idemo one matere zvati Srbije, pustimo sve nacionalnosti koje kakove, ovo je humanitarno, to nije ni politički, niti ne znam kako, nego to je baš humanitarno koje bi se moralo riješiti. Ljudi znaju gdje su njihova isto, djeca, njihovi očevi, muževi. Majka Srbije isto želi da sazna i da dobi kosti svoga djeteta, da ga isto sahrani, ko i mi. Koji ona u Africi i bilo gdje, evo, nakon koliko godina, recimo Vijetnama. Mi smo se sa ženom sastale koja je vodila isto udrugu za Vijetnam za pronalaženje tih ljudi. Jel? I ona je nama rekla, majke, morate biti tigrice, mi smo stvarno bile. Ti znaš, Tomislava, trebalo pred Saborom, mi smo sjedele cijeli dan, bile smo tamo. Ali ne mogu reći, stvarno su nas primili i predsjednik Tuđman, imali jako veliko razumijevanje sa majkama, jako veliko. Profesor Kostović i profesor Granić. To je bila naša
kaj smo se savjetovali, kaj smo pitali, kaj su nas i utješili. Ali opet negdje putem zapelo da evo ni do danas puno toga nije razjašnjeno, nije riješeno. Ja vjerujem da tu je i dosta krivnje bilo i ovaj koji je za to traženje bio. Ne znam, svi kad čujem za Grujića, ništa lijepo o njemu nisam čula iz početka, ali ja ni kao majka ni stijela ništa govoriti i to. I ja mislim da možda bude sad je krenuo i branitelj koji je bio, da će on možda ipak to pokušati, da se bu ipak to riješilo. Ali najbolje ne politiku. Ajde, idemo mi humanitarno to riješiti, da se to riješi. Evo, nadamo se da bude. Hvala vam lijepa na ovom intervju. Molim i lijepi pozdrav svima, još jedan put cijeloj Hrvatskoj koja je bila jučer u Vukovaru. Hvala im velika, jer sam bila sretna, ja nisam mogla ići, inače ja sam godinama hodala dok nije u Vukovaru, ni struje bilo, ni ništa. I Vukovar je za mene jedan divan grad, njihov gradonačelnik divan jedan čovjek, pošten, dobar i bori se za svoj narod. Hvala. Sindikati prosvjete od svojih zahtjeva ne odustaju, dapače štrajk su pojačali. Od cirkularnog štrajka krenuli su frontalni, pa se od jučer nastava ne odvija u svim školama Lijepe naše i to do daljnjega. Ne odustaje ni vlada, čini se, dok resorna ministrica Blaženka Divjak od cijele priče pere ruke, te vladu i prosvjetare poziva na dijalog. Učenici pak do danas čak 7 dana nisu imali nastavu, a pitanje je koliko će još dana izgubiti i kako će i kada sve to nadoknaditi. Pitali smo naše sugrađane što misle i koga podržavaju, prosvjetare ili vladu Andreja Plenkovića. Generalni štrajk prosvjetara, natezanje sa vladom, ministrica neutralna, učenici 7 dana nastave propustili, neizvjesno koliko će to još to trajati. Kako to završiti? Što bi trebalo napraviti? Ovako, podržavam štrajk. Neka samo budu uporni. Jer stup svake države su prosvjetni zaposlenici, fakultetski obrazovani ljudi koji daju sve od sebe. To će naša djeca nadoknaditi sa svim saznanjima. Bila sam vani par godina sa svojom djecom. Naš program školski je čak za jednu godinu napredniji od Njemaca. Ja ne sumnjam u našu djecu da neće to nadoknaditi, ali neka se bore i ja ih potpunosti podržavam, ali neko će morati to da odgovara malo na drugačiji način. Ja sam na njihovoj strani. Pa imaju pravo da se izbori, pa oni su najmanje plaćeni. A djecu pošaljimo k njima u školu i oni se brine o djeci. Ko se brine o djeci? Možda Plenković? Pa jel nije istina? Kraj će kad se ispune zahtjevi sindikata. Evo, ja ih podržavam i želim im da budu ustrojeni. Ja ću vam samo jedno reći. Mjerilo znanja koliko oni ulažu u djecu je ovih 1000 i nešto što nije položilo maturu. I neka se zapitaju. Evo toliko. Dijete vam završi 4. razred, ne zna na sat, ne zna čitati, ne zna pisati, zbrajati, oduzimati, dijeliti, množiti. Kako će u 5. razredu jednadžbe rješavati? Nigdje, nema ga, nema kraja. Podržavate li profesore? Pa da. A kako onda komentiramo situaciju da današnje djece u osnovnim i srednjim školama ne mogu živjeti bez dodatnih instrukcija? Što oni rade s djecom u školi? Znači, ipak nešto ne štima i u tom školstvu, jel' tako? Da. Slušajte, plaće nisu dovoljne nikome ko nema danas bar 10.000 kuna. To je sigurno. A pogotovo oni roditelji koji imaju djecu. A da ne valja ne samo u školstvu, nego u čitavoj javnoj upravi. Probajte nešto, pogotovo u manjim lokalnim sredinama, ja imam loše iskustvo, nešto zatražiti, najnormalniju potvrdu, nećete ju dobiti. Podržavam zato što su potplaćeni ti ljudi, puno rade s djecom i mislim da je to stup našeg društva. No opet 7 dana su djeca bez škole, vlada nikako sa sindikatima se dogovoriti. Vjerujem, duboko vjerujem jer to i oni imaju djecu i imat će i unuke i pa će shvatiti u kakvom su problemima. Bolje na nekim stvarima uštediti, ali ovdje dati.
Ministarstvo državne imovine se raspištoljilo. Trenutno imaju 4 natječaja u tijeku, prodaju državne stanove, nekretnine i poslovne prostore, a unatoč kiši neki su jutros potegnuli skroz dalekog juga, ne bili kupili jedan mali poslovni prostor u centru Zagreba, naravno za što povoljniju cijenu. Ovaj mali poslovni prostor u centru grada od 16 kvadrata država je stavila na bubanj za 153.000 kuna. Očito malo ako je jutros gospodin Miho potegnuo čak iz Dubrovnika kako bi ga razgledao. Pa evo, ja sam došao iz Dubrovnika baš da kupim jedan poslovni prostor. Došli ste samo iz Dubrovnika radi ovog natječaja? I čini mi se da sad povoljno, realno neka. A realno je državi za 16 kvadrata u centru u Tvrtkovoj ulici 153.000 kuna. Dakle, kvadrat nešto manje od 10.000 kuna. U Dubrovniku je 20.000. Dobro, u Dubrovniku. Kvadrat. Tako poslovnjak Miho želi proširiti biznis i na Zagrebu, kojem je došao u šoping prostora. Nove će prostorčić dobiti ipak onaj tko ponudi najviše. A mora više ponudi. Kako ćete ponuditi? Imam neko. Tajna. No na prvom prozoru do ovog prostora jutros je razgledavanja nadgledala gospođa Jadranka, razočarana, kako kaže, velikom početnom cijenom. Nešto ste nezadovoljni, velite da je cijena visoka. Pa strašno je visoka u odnosu da nema ništa u tom lokalu, a lokal treba i kompletno urediti. Dobro, a velite, to će biti poslovni prostor pa će neko tu zarađivati, to je možda namjena poslovnog prostora. A trebate prvo uložiti da bi mogli zarađivati. Znači, ako vi hoćete to iznajmiti, to jest kupiti, znači morate imati neki početni kapital. Kapitala početnog sigurno imaju gospari poput Miha iz Dubrovnika, no Zagrepčanka Jadranka kvadrate svog stana kaže ne bi dala tako povoljno. Ispod koliko ga vi ne bi prodali pa pod ono? Pa 2000 eura, recimo. Eventualno, ako bi se nagodilo da dobijem odmah novac, malo bi smanjili. No ministarstvo državne imovine naravno nudi što je dobro ispod tržišne cijene da se riješi prostora koji su većinom neuređeni, nešto manjka i u njih treba ulagati. Tako se ipak nađe balans između onoga što potencijalni kupac dobije te uloži, a koja kuna se slije u državni proračun. Win-win situacija, rekli bi neki. No razmišljanje, kriteriji i odluke pri kupnji poslovnog prostora nisu isti kao kad kupujete stan u kojem ćete živjeti. Tako za 10 dana kreće prodaja 10 stanova u Zagrebu. Najskuplje će biti za nekima svega 477.000 kuna u centru, 41 kvadrat, dakle oko 11.000 kuna po jednom kvadratu. No treba opet napomenuti početna cijena. U nastavku vijesti pogledajte i naše ostale priloge. Program koji je oduševio publiku širom svijeta donosi osmijeh i zabavu svim gledateljima, vraćajući iz zaborava ovu vrstu zabave. A bit će predstavljen kao bajka na ledu u Sisku 2. prosinca s početkom u 19:30 u ledenoj dvorani Zibel. Program je prilagođen izvođenju na ledu sa svim elementima akrobatike i pratećih sadržaja, koji čine jedno nezaboravno iskustvo uz spektakularne svjetlosne efekte koji doprinose magiji. Uvode se gledatelji u program kako bi zabava bila potpuna. Od spektakularnih kostima, dinamičnih i vrtoglavih točaka na ledu, bajka na ledu predstavlja vrhunsku ekstravaganciju i autentičnu umjetnost. Odjel pulmologije Opće bolnice Zabok i bolnice hrvatskih veterana po prvi put se uključila u obilježavanje svjetskog dana kronične opstruktivne bolesti COPD. U Zabočkoj bolnici se bez naručivanja i bez uputnice mogla napraviti spirometrija. Jednostavan test plućne funkcije gdje se može vidjeti ako osoba ima predispozicije prema toj bolesti. Cilj akcije je povećati svjesnost o COPD-u kao jednoj od vodećih bolesti u pulmologiji. Kronična opstruktivna plućna bolest u Hrvatskoj je u najvećoj mjeri uzrokovana pušenjem cigareta. Bolest izaziva zaduhu, to jest nedostatak zraka i kronični kašalj. Cilj akcije je povećati svjesnost o COPD-u kao jednoj od vodećih bolesti u pulmologiji. Kronična opstruktivna plućna bolest u Hrvatskoj je u najvećoj mjeri uzrokovana pušenjem cigareta. Kada se bolest liječi u ranoj fazi, rezultati liječenja su bolji.
22-godišnji zagrebački boksač Arijan Gorički već nekoliko godina gradi uspješnu profesionalnu karijeru u Njemačkoj. Kao profesionalac, ovaj dečko iz Dubrave borio se 5 puta, te ima 4 pobjede i remi. Priliku za petoslavlje ima već u nedjelju u Turskoj, kada ga čeka meč protiv opasnog Mađara Aitaija u perolakoj kategoriji. Svakoga dana Arijan Gorički mukotrpno trenira u dvorani kod Stjepana i Vlade Božića, no ne treniraju ga naši proslavljeni boksački stručnjaci, već... A to je dvorana gdje je moj trener Željko Pintar, tako da dvorana je jako funkcionalna, trener mi je jako dobar. Imamo savjete od velikih trenera kao što su Vladimir Božić i Stjepan Božić, tako da to je nešto što je jako dobro za mene i za moju karijeru imati od njih savjete. Kaže Arijan Gorički, dečko iz zagrebačke Dubrave, koji se prije boksa oprobao u košarci i nogometu. Ima tu nešto u tome kad se dobije udarac i nešto u tome kad se da udarac, neki adrenalin koji tera te da ideš dalje, tako da ono, to je to što me pokreće. A Arijana Goričkog pokrenulo je i to što mu je ujak imao boksačku dvoranu, pa je imao gdje trenirati. Iza sebe ima 5 profesionalnih mečeva u karijeri koju gradi izvan Hrvatske. Imam odličnog menadžera, super čovjeka, Benedikta Poelhaua, koji je me uzeo pod svoje, vodi mi karijeru izuzetno dobro, ne mogu ništa reći što se te strane tiče, a u Njemačkoj boks je odlično. Ljudi su stvarno vam hoće pomoći i ono, medijski je puno popraćenije i ljude više interesira boks kao sport nego na našim prostorima. U perolakoj kategoriji našeg boksača već u nedjelju očekuje novi ulazak u ring. Borit će se u Turskoj protiv Mađara Aitaija. Godinu je mlađi od mene, ali ima jako puno iskustva. Boksao je sa Antonio Nievesom, koji je boksao borbu prije, čini mi se, sa Naojom i Noveom za svjetsku titulu. Tako da ima puno iskustva protiv puno boksača, tako da to će im biti, mislim da, najiskusniji protivnik do sada. Arijan Gorički prema Istanbulu kreće u petak. Prelazimo na vremensku prognozu. Do kraja dana oblačno, povremeno s kišom. Vjetar slab do umjeren sjeverni, a temperatura zraka oko 10 Celzijevih stupnjeva, tijekom noći niža. Bioprognoza će i dalje biti relativno nepovoljna. U Zagrebu će prevladavati pretežno oblačno, ali većinom suho. Vjetar slab jugozapadni. Ujutro je mjestimice moguća magla uz temperaturu zraka između 5 i 8 Celzijevih stupnjeva, dok će najviša dnevna biti od 11 do 14 stupnjeva. Bioprognoza će biti relativno povoljna. I bilo je to sve u ovim vijestima. Večernje možete pogledati u 21 sat i 10 minuta, dok emisiju Zoom Zagreb gledajte od 9:30. Ostanite i dalje uz naš program. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.